Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite vijesti. Komemorativnim programom Ovčara Vječna rana na mjestu masovne grobnice na Ovčari obilježena je 30. obljetnica ubojstva 200 ranjenika i civila, koji su pripadnici bivše JNA i srpskih paravojnih postrojbi nakon zaposjedanja Vukovara ondje ubili. Velikosrpski agresori su ranjene hrvatske branitelje, dio medicinskog osoblja i civile nakon okupacije Vukovara 19. studenog 1991. godine odveli iz vukovarske bolnice te ih idući dan ubili na poljoprivrednom dobru Ovčara, nekoliko kilometara od Vukovara. U spomen na njihovu žrtvu vijence pod spomen obilježja položila su i svijeće upalila brojne izaslanstva. Dečkić je ubijen ovdje, imao 14 godina. Jer htjeli smo u brata ubiti i onda on kuko plako, oni su ostavili brata starijega i odveli njega i ubili ga. Ne smijemo dopustiti da i mi koji smo danas mlađi napustimo ovaj svijet, a da ne saznamo istinu o našim roditeljima. Na današnji dan prije 30 godina, 20. studenog 1991. godine, ubijen je i vukovarski novinar Siniša Glavašević. Imao je 31 godinu. Poslije pada Vukovara, Glavašević je 19. studenog 1991. godine odveden iz vukovarske bolnice i od tada mu se izgubio trag. Naknadno je utvrđeno da je ubijen i pokopan u masovnoj grobnici na Ovčari 20. studenog, a ekshumiran je identificiran u veljači 1997. godine. U posljednje 24 sata zabilježeno je 5614 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 34882. Među njima je 2542 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru njih 320. Preminulo je 65 osoba, od kojih 52 nisu bile cijepljene niti jednom dozom. To znači da čak 80% preminulih nije bilo cijepljeno. Najmlađih 10 preminulih nije primilo niti jednu dozu cjepiva i to su osobe od 48 do 69 godina. Više od 15.000 prosvjednika protiv COVID potvrda i epidemioloških mjera danas je prosvjedovalo u Zagrebu. U 15 sati krenuo je veliki prosvjed s dvije lokacije, s Trga Francuske Republike i s Trga žrtava fašizma prema Trgu Bana Jelačića, koji je središnje mjesto prosvjeda. Kolone su se na trgu spojile oko 15 sati i 45 minuta. Organizator je građanska udruga Inicijativa prava i slobode, a prosvjed podržava i udruga Vigilare. Iz zagrebačke policije kažu da prosvjed nije prijavljen, ali da znaju za njega. Policija je uvijek na masovnim okupljanjima kako bi osigurala javni red, kažu iz policije. A što kažu prosvjednici, zašto su se okupili i što traže, kratko u nastavku. Predlog zakona je, ukidaju se COVID potvrde odmah. Ko je za? Ko je protiv? Ko je suzdržan? Mogu konstatirati u zapisnik da je izglasan ovaj zakon jednoglasno. Zabranjuje se donošenje novog zakona o COVID potvrdama ikada više u Republici Hrvatskoj. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržan?
konstatira da je ovaj zakon donesen jednoglasno. Nekoliko tisuća prosvjednika okupilo se i danas i u Beču na prosvjedima protiv uvođenja novih mjera ograničenja koje vlada uvodi u zemlju zbog pandemije koronavirusa. Policija je procijenila da se ukupno oko 7000 ljudi okupilo radno poslije podne. Prosvjednici prosvjeduju zbog protiv uvođenja lockdowna koji kreće od ponedjeljka u cijeloj zemlji, kao i zbog najave uvođenja obaveznog cijepljenja koje treba stupiti na snagu u veljači, nazivajući ih mjerama prisile. Hrvatski zavod za javno zdravstvo priopćio je danas da se ovaj idući tjedan očekuju kašnjenja isporuke Pfizerova cjepiva. No ističu da će u prvom tjednu prosinca isporuka tog cjepiva biti u velikim količinama, pa zastoj neće utjecati na tijek cijepljenja. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo ističu da se radi o malom kašnjenju u isporuci cjepiva od nekoliko dana, te poručuju da će unatoč tome cijepljenje odvijati se bez zastoja. Cjepiva će biti više nego dovoljno, naveli su u priopćenju. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović ne namjerava podnijeti ostavku zbog presude Europskog suda za ljudska prava, kako je Hrvatska prekršila odredbe Europske konvencije o ljudskim pravima prilikom postupanja prema obitelji migranata afganistanske djevojčice Madine Husini, koja je smrtno stradala u naletu vlaka na hrvatsko-srpskoj granici u studenom 2017. godine. Građane smo pitali kako komentiraju situaciju. Šta da vam kažem, mala je išla sa srpske strane, jel? Onda je mogla ostati tamo i nije niko kriv što dijete je nastradalo. Ne možete vi platiti ne znam koliko roditeljima, dijete eto tako nastradalo, ali ja ne smatram da bi on dao ostavku. I to je to. Znači, mislite da je možda eventualno Hrvatska kao država bi... Ma nije Hrvatska kriva država. Već je, nisi trebali dozvoliti da ulazi unutra u Hrvatsku. Mogla je ostati tamo u Srbiji gdje je bila. Je li tako ili nije? Trebalo bi ljudima pomoći. Eto, djeca najviše ispaštaju. Ja ne znam šta naša država uopće ima s tim. Majka da je pazila gdje dijete ide, vjerojatno bi dijete bilo živo. Ja drugo ne mogu reći. Znači, ne mislite da je odgovornost ni na Hrvatskoj? Pa nije niko namjerno napravio da bi ubio neko dijete. Mislim, treba djecu paziti. Djeca su živahna, trče svuda. A sad, to je te, ja ne znam. Da je neko baš bi tu dijete uzeo na pik da ga u smrti, ne vjerujem uopće. Ne. Jer ako nije do sada dao za ništa drugo, onda ne treba ni za to. Ja osobno smatram da ne. Koliko imigranti su poginuli na ulazu u Italiju, koliko imigranti danas muku muče sa Poljskom i Ukrajinom i nikome ništa. To je bio slučaj, to se desilo, to se moglo desiti svakom i svakom našem djetetu. To je tužno, ja nisam majka, ali to je tužno da se tako nešto desilo. Ja sam i zaboravila, prije 4 godine je to bilo, šta se konkretno bilo, ali mislim da ne, jer današnji emigranti, gledajte koja je situacija sa Srbijom i Hrvatskom, koliko smo mi emigranata primili, jest da smo i mi bili u takvoj groznoj situaciji, da naši nisu ljudi emigrirali, nego su, sjetimo se samo Vukovara, koji su bili prognani, koliko je djece tamo otišlo, koliko je, i nitko za to nije odgovarao. Zašto bi ministar Božinović trebao dati zbog toga ostavku? Što se tiče ministra Božinovića, on treba ići u zatvor odmah, ne samo radi toga, nego radi cjelokupne situacije. Znači, on je tiranin koji nas drži u kavezu i kojem ćemo mi danas reći na prosvjedu u 15 sati da je dosta ove tiranije. Da ne treba. Od čega? Ne znam, nisam baš toliko upućena. Nije se čulo da je krao nešto. Naravno, pa to je vani potpuno normalna stvar. Hvala. Ti kad krećeš na takav put, ti ne znaš gdje ćeš završiti i kako ćeš završiti. Ni naši Vukovarci nisu znali gdje će završiti i kako će završiti kad su ulazili u autobuse. Misli su da idu na oslobođeni teritorij, a gdje su išli? Na Ovčaru. Mislim, to je odgovornost roditelja. Ja znam da oni imaju puno djece i to treba gledati jedno, drugo, treće. To je masa, to je gomila, to je stampedo, to je strašno. Ne. Zašto bi bio odgovoran?
Ako je rečeno da se ne puštaju, onda se ne puštaju. Jer sam protiv onih policajaca koji su ih tukli. Živela sloboda! Koji si ti sada? Je? Da, možete samo nastaviti. Ne, nisam protiv. Jer nemamo šta odgovarati. Ko je to naredio? Je li Gotovina naredio pa je bio tamo? Nije. I kaj sad? Povodom Svjetskog dana djece, UNICEF je dodijelio nagradu za najbolji projekt mladih nastao u programu Upshift. Ovogodišnja nagrada uručena je srednjoškolkama iz Vodica koje su objavile knjigu, a s kojom su disleksiju željele približiti društvu. Disleksija je poremećaj s kojim se suočava oko 10% stanovništva, no iako poprilično učestala, ljudi o njoj često ne znaju dovoljno. Upravo zbog toga Anja, Antonija i Ivana su odlučile tomu stati na kraj i u sklopu svog projekta Neinformiranost društva o disleksiji objavile knjigu Čitanje treba biti dostupno svima. Sve je počelo od mog iskustva. Ja sam sama disleksičarka, diskalkuličarka i disgrafičarka i prije 3 godine sam počela djelovati na engleskom Instagram profilu. Nakon toga sam otvorila hrvatski Instagram profil te YouTube kanal i onda sam dobila priliku u školi da se prijavim na APŠI projekt i tu su bile djevojke i onda sam njih pitala da krenemo u tu nevjerojatnu pustolovinu. Mi smo tu bile cijelo vrijeme za nju kao i emocionalna i mentalna podrška i stvarno mogu reći da smatram da smo nas tri napravile izvanredan posao i da ne mogu i dalje vjerovati da smo tu gdje smo sad. Cilj programa Upshift je potaknuti mlade kao nositelje društvenih promjena u kreiranju rješenja za izazove u svojim zajednicama, a provodi se u okviru UNICEF-ovog programa za mlade i adolescente ZABUM. Do sad je u programu sudjelovalo 272 mladih koji su osmislili čak 70 projekata, od kojih su 34 ideje dobile priliku za daljnji razvoj i provedbu. Tijekom ovih godinu dana kroz 7 radionica okupili smo 272 upshiftera, kako ih nazivamo, odnosno okupili su se mladi oko 70 projekata i 70 problema koje žele riješiti u svojoj lokalnoj zajednici, od kojih su 34 dobili daljnju financijsku i mentorsku podršku. Dodjeli nagrade je prisustvovala i predsjednica Ureda UNICEF-a za Hrvatsku, Regina Castillo, koja je izjavila kako je participacija djece i mladih jedan od temelja građanskog društva. Danas u Hrvatskoj ima 500.000 mladih ljudi. Dakle, 15% populacije ukupnog stanovništva Hrvatske su mladi ljudi, adolescenti. Voljela bih da im možemo svima pomoći i da ih možemo sve uključiti u Upshift, no to, nažalost, nije moguće. Ali željela bih im pružiti i znanje i vještine za njihovu budućnost. Fokusiramo se na mlade ljude koji dolaze iz nepovoljnih prilika, mlade ljude iz ruralnih područja, iz nacionalnih manjina ili mlade ljude sa invaliditetom i zato mi je drago da su dobitnice današnje nagrade iz manjeg mjesta, iz Vodica. Čestitamo današnjim dobitnicima i želimo im puno sreće u daljem radu. Pogledajmo što smo još izdvojili od drugih vijesti. Lokalna akcijska grupa Zrinska Gora Turopolje objavila je natječaj pod nazivom Potpora razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava, kojim se prijaviteljima na raspolaganje stavlja 3.625.000 kuna, a potpora po projektu iznosi 15.000 eura. Na natječaj se mogu prijaviti nositelji projekata koji su registrirani kao OPG, SOPG, obrt, trgovačko društvo i zadruga. Također, uvjet je da su upisani u upisnik poljoprivrednika, te imaju ekonomsku veličinu poljoprivrednog gospodarstva od najmanje 2000 eura, a najviše 8000 eura. Početak prijava projekata je 2. prosinca ove godine, dok je zadnji dan za predaju 14. siječnja 2022. godine.
za potrebe pripreme informiranja potencijalnih prijavitelja u utorak 23. studenog održat će se radionica u Velikoj Gorici s početkom u 17 sati. Kako bi se osiguralo zdravstveno i epidemiološki siguran način održavanja radionice, potrebno je popuniti prijavni obrazac jer će se na ulazu kontrolirati COVID potvrde, a moguće je sudjelovanje samo jednog predstavnika ispred fizičke ili pravne osobe. Putem Hrvatske pošte d.d. ispostava Hum na Sutli, umirovljenicima s područja općine Hum na Sutli koji su slabijeg imovinskog statusa i primaju mirovinu manju od 2500 kuna mjesečno, isplatit će se tijekom mjeseca prosinca božićnica u visini od 150 kuna. Isplata će se vršiti uz predočenje odreska za mirovinu. Mole se umirovljenici koji prošle 2020. godine nisu ostvarili pravo na isplatu božićnice, a ove 2021. godine ulaze u cenzus slabijeg imovinskog statusa, odnosno primaju mirovinu manju od 2500 kuna mjesečno, da se jave u udrugu umirovljenika Hum na Sutli ili u jedinstveni upravni odjel općine Hum na Sutli najkasnije do 30. studenog, poručuju iz općine. U protekla 24 sata na području Policijske uprave Karlovačke evidentirano je 5 kaznenih djela, 3 prekršaja narušavanja javnog reda i mira u Karlovcu i Ogulinu i 3 prometne nesreće, od kojih jedna s lako ozlijeđenom osobom i 2 s materijalnom štetom. Siščanin u Karlovcu vozio je bez vozačke dozvole, a Karlovčanin u Ogulinu napuhao 2,33 promila. U akciji dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Zabok prikupljeno je 337 doza krvi. Akciji je pristupilo 398 darivatelja, od kojih je zbog zdravstvenih razloga odbijen 61 darivatelj. Po prvi put krv je dalo 6 osoba. Svaka 10. osoba u Hrvatskoj starija od 40 godina boluje ili će oboljeti od kronične opstruktivne plućne bolesti, ujedno i 3. po redu vodećeg uzroka smrtnosti na svijetu. Riječ je o upalnoj bolesti i trajnog suženja dišnih puteva, koja često ostaje zanemarena i dugo nedijagnosticirana, sve do ozbiljnog pogoršanja. Dodatni rizični faktori ističu pulmolozi su pretilost, dijabetes i kardiovaskularne bolesti, dok je pandemija COVID-19 dodatno povećala rizike oboljelih za teške komplikacije i smrtnost. Osobe s COVID-om koje se zaraze virusom COVID-a imaju povećan rizik od teških komplikacija i veće smrtnosti od infekcije COVID-19, jer COVID dodatno oštećuje već ugroženi dišni sustav. U Hrvatskoj, prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, od COVID-a godišnje u prosjeku premine oko 1600 osoba, a svaki 5. oboljeli koji završi u bolnici, nažalost, će i preminuti unutar godinu dana. Više od 40% pacijenata sa COVID-om pati od pogoršanja tijekom 3 godine, unatoč propisanoj terapiji i održavanja. Povodom Svjetskog dana kronične opstruktivne plućne bolesti, koji se obilježava svake 3. srijede u studenom, dakle ove godine obilježen je 17. studenog, predstavljeni su video u kojemu pacijenti opisuju najgore trenutke svoje bolesti te infografika sa upozoravajućim činjenicama o COVID-u, bolesti od koje boluje oko 400 tisuća građana Hrvatske. My name's Colin Bonner. Hello, I'm Stephanie David. About 15 years ago, I found out that I had this thing called COPD. The main sensation through that period was confusion. Why me? It has made my world so much smaller. So few things I can do now than I used to be able to do before. It was frightening. All I knew is that I just could not breathe. Flare-ups are disabling. Suddenly, I can't do things that I was doing yesterday. I've had 2 experiences of drowning in my life.
And that's what a flare-up or exacerbation is like, gasping for air or trying to get air, and I can't get to the other side. It's inability to stay afloat, to do anything. It started with a feeling of tightness about my chest, and then the next progression from that, it felt as if there was hands or something around my neck. It was effectively strangulation because I couldn't do anything about it. I wouldn't want to wish it on anybody. It's that bad, it's that scary. It really is a desperate situation. It was a battle for every breath, really. A fight to get the air in, and that was frightening. More than frightening, it was terrifying. I'd never seen that from the outside before. It is quite shocking to think that my family see me looking like that. I see my eyes, and I know my eyes, and I know how scared I am. I know that this is in all probability going to get worse, so it makes me concerned about how much longer I've got. Sunčana zagrebačka subota izmamila je mnoge u grad. Pogledajmo što su zabilježile naše kamere. Dermi 16. kola HNL-a između Dinama i Osijeka završio je 1-1. Osijek je vodio većim dijelom utakmice zahvaljujući pogotku Ivana Fiolića, ali Bruno Petković donio je bod Dinamu. Krznarova momčad kroz cijeli ogled imala veliku nadmoć u posjedu lopte, dok je Bijelica povukao svoju ekipu u čvrsti blok.
U Zagrebu je danas bilo sunčano uz većinom slab vjetar. Najviša temperatura zraka bila je oko 13 Celzijevih stupnjeva u okolnom gorju od 9 do 11. Hoće li u nedjelju biti sunčan i lijep dan kao danas, doznajmo u nastavku. U Zagrebu ujutro i dio prije podneva niski oblaci i magla, a zatim djelomice sunčano. Sredinom dana će zapuhati umjeren jugozapadni vjetar, u gorju na udare i jak. Najniža temperatura zraka od 0 do 3 stupnja. Najviša dnevna oko 12 Celzijevih stupnjeva. U okolnom gorju malo niža. U većini krajeva naše zemlje barem djelomice sunčano. Ujutro uz maglu i niske oblake, koji se uglavnom na sjevernom Jadranu i na zapadu unutrašnjosti mogu dulje zadržati. Na večer i u noći i na oblačenje s jugozapada, mjestimica i kiša. Zapuhat će umjeren jugozapadnjak. Na Jadranu južni vjetar i jugo, krajem dana u jačanju. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom od minus 3 do 2, na Jadranu između 7 na sjeveru i 14 Celzijevih stupnjeva na jugu. Najviša dnevna od 9 do 14, na moru te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije od 14 do 19 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će na području cijele zemlje biti razmjerno povoljne. Magla može pojačavati tegobe kroničnih plućnih bolesnika, a uz nešto više oblaka nego prethodnog dana i jačanje vjetra južnih smjerova, osobito na Jadranu, meteoropati bi mogli biti slabijeg raspoloženja i imati slabiju koncentraciju. Kronični bolesnici ipak ne bi trebali osjećati veće tegobe uzrokovane vremenom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjim vijestima. S vama smo ponovno sutra. Doviđenja.